novosti iz Kinder Surprise-a. Mi strašni smo i radost. I more volimo. Papaga losi, koliko je još daleko. Papaga losi. O, kakva luda srećo! Sve avanture naše. Ostaju sad i vaše. More smijeha s Los Papagalosima samo u Kinder Surprise. Sada doživite dodatnu prednost novog Somata 3 u 1 plus. Snažno sredstvo za čišćenje, sredstvo za ispiranje, plus jedinstvena funkcija soli. Za savršeni Somat sjaj, Somat 3 u 1 plus. Pravi put do sjaja. Novi Fax Helizim Super Aktiv s jedinstvenim enzimatskim sustavom izravno djeluje na mrlje, pa je odjeća besprijekorno čista. Fax Helizim Super Aktiv. Da bi bijelo bilo bijelo. Još prije nekoliko godina sam prešla na Persil i od tada više ne trebam nikakva dodatna sredstva, zašto bih. Sve je savršeno bijelo, bez mrlja i čak higijenski čisto. Sigurna sam da je to Green Power, samo što se u stvari ne mogu sjetiti što to točno je. Zelena snaga. Tom snagom Persil Green Power daje vam zeleno svjetlo za čistoću bez mrlja i čak higijensku bijelinu. Bez ikakvih dodatnih sredstava. O da, zeleni prašak s tim zelenim zrncima, u tom je trik. Persil čini razliku. Nova svježa Glade ideja. U, kako smrdi. Ali mama ima novi trik. Novi Glade mikrospray za kupovnice. Malen, praktičan, djelotvoran. Od sada pa nadalje, uvijek na zidu. Kako samo dobro miriše. Novi Glade mikrospray za kupovnice. Briljantno praktičan. Gotovo? Aha. A za ostale prostorije u vašem domu koristite novi mobilni Glade mikrospray. I svježina će biti posvuda. U Novoj Gloriji, Vlasta Brozićević, liječnica u čijoj se klinici Janica Ivica oporavljaju poslije operacije, u avionu za Salt Lake City spasile život putniku. Gloria, najraskošnija revija za žene. Logaritam na treću plus... Tell me what's the matter with you, cause I like you. Važan je okus, a ne količina. Dovoljan je jedan Kinder Bueno, ukusan i tako lagan. Kinder Bueno, tako dobar, a tako lagan. Kada se radi o higijeni, za mene nema kompromisa. Zato ja ostajem pri Brefu. S njim dobivam mnogo više nego samo miris i svježinu. Bref gel puni se higijenski i pri svakom ispiranju učinkovito čisti. I pruža dugotrajnu svježinu. I to u svaku od ovih mirisnih varijanti. Sigurni u svom domu s Brefom. Sada novo Bref WC gel s tropski svježim mirisom. A čaše? Dobrodošli u svijet kristala. Zaštita, hidratacija i nježnost. Savršena njega Nivea kremom. Kad smo ono, znaš, novu minejnu glazbenu priču poslušajte na CD-u ili kaseti. Kad smo ono, znaš, znak za dobar zvuk Croatia Records. U mjesecu ožujku, Naj Kino na Novoj TV.
15. ožujka Kumče. 21. ožujka u srcu mafije. 28. ožujka Karta svijeta. 29. ožujka Noć bez susreta. 'Lo se nešto nesvakidašnje, nešto stvarno smiješno. I sve ste to snimili svojom kamerom. Pošaljite nam snimku i gledajte se na Novoj TV. Ups, zaboravili smo reći adresu. Za Ups, OK Nova TV, Kennedyjev trg 6B, 10.000 Zagreb. Ups, a jesmo li spomenuli vrijedne nagrade koje će dobiti pobjednik mjeseca? Tko će ga izabrati? Gledatelji Nove TV, sve što trebate napraviti je poslati snimku, svoje podatke i kratak opis događaja. I nemojte reći, ups, zaboravio sam. Well, take that. Maggie Winters. Hi. I'm here about the job, Maggie Winters. Ona je pametna, lijepa, odlučna. Hi. I nema toga što ona ne može učiniti. Ona je Maggie Winters, srijedom na Novoj TV. Burza. U svijetu novca sve je dozvoljeno. Pravila igre su jednostavna. Sve se vrti oko novca, a središte radnje je Wall Street. Dinamična i provokativna serija o američkom tržištu novca. Burza. Srijedom na Novoj TV. I just don't think it's going to be your sort of evening. Petkom je vrijeme za čašicu pitkog britanskog humora.